Ja sam Melida Hasanagić, primarius magistar medicinskih nauka. Zdravstveni sistem jedne zemlje je njeno ogledalo i najbolji pokazatelj stanja u kojem se zemlja nalazi. Jednaka zdravstvena zaštita u svim ustanovama širom Bosne i Hercegovine mora biti imperativ vladajućih struktura. Čvrstih uvjerenja sa podrškom i promjenama koje nam predstoje, hrabro ću se suočiti sa svim što se nađe na putu reforme zdravstva i svega što budućnost donosi. Zdravstvo naše zemlje ne smije biti privilegija povlaštenih, nego redovna usluga svakog pojedinca na svakom pedlju ove zemlje. Nužne su konkretne, jasne, korjenite promjene. Promjene koje ćemo svi osjetiti i čijim uvođenjem ćemo biti sretniji. Mi ne smijemo dozvoliti da nam apeli za liječenja postanu svakodnevnica koju prihvatamo, nego izuzetak u krajnjim slučajevima onda kada ponudimo sve što možemo ovdje. Jer možemo, jer imamo znanje, jer još uvijek u ovoj zemlji živi i djeluje struka koju moramo sačuvati. Ljudi su najveći kapital jedne zemlje. Zaustaviti odlazak ljekara, ponuditi bolje uvjete, znači imati zadovoljne građane. Moramo biti jednaki i to je ono čemu ćemo uz vaše povjerenje težiti tokom svog djelovanja.